Osječko-baranjske županije kontinuirano provodi niz projekata koji su usmjereni na prevenciju nasilja, svih oblika ovisnosti i zaštiti imovine, s obzirom na početak nove školske godine. U cilju prevencije ovisnosti u osnovnoj školi Ladimirevci, učenicima od 1. do 8. razreda je održana edukacija na temu sigurnost i zaštita djece na internetu. A u sklopu obilježavanja Međunarodnog tjedna djeteta u osnovnoj školi Tenja, učenicima 6. razreda je tako održano predavanje pod nazivom Mi djeca imamo svoja prava u suradnji sa Županijskim centrom za prevenciju nasilja i Obiteljskim centrom Osječko-baranjske županije. Najavljena su tako i nadolazeća događanja. Sutra u osnovnoj školi Bizovac održati edukacijsko predavanje temeljne preventivnog projekta za sigurnost i zaštita djece na internetu učenicima 5. razreda, a bit ćemo u suradnji sa policijskom postajom Valpovo prisutni na sajmu u Bizovačkim Toplicama Agrozemlja 2012. godine, koji će se održati od 12. do 14. listopada. Na području županije zabilježen je slučaj razbojništva u kojem je iz prodavaonice iz Osijeka ukradeno nekoliko tisuća kuna. Uz ostalo, protekloga tjedna nepoznati je počinitelj na pravoslavnom groblju oštetio više nadgrobnih spomenika u Dalju, te je zabilježen isti slučaj i na pravoslavnom groblju u Sarvašu. Za počiniteljima se još uvijek traga. 72 kaznena djela zabilježena je u proteklome tjednu na području djelovanja Policijske uprave Osječko-baranjske. U istome razdoblju dogodilo se 24 prometne nesreće, u kojima su teže ozlijeđene dvije osobe, 14 lakše, a u 13 slučaja zabilježena je samo materijalna šteta. U čak 4 slučaja sudionici nesreća su bili pod utjecajem alkohola.